George R.R. Martin, Igra prijestolja. Sansa. U odaji kule u srcu Megorove utvrde Sansa se predala tami. Navukla je zastore oko svoje postelje, usnula, probudila se plačući i ponovno usnula. Kad nije mogla spavati, ležala je pod gunjevima, trhteći od tuge. Sluge su dolazile i odlazile, donoseći obroke, ali pogled na hranu bio je više nego što je mogla podnijeti. Jela su se gomilala na stolu pokraj prozora, netaknuta i kvareći se, sve dok ih sluge ne bi ponovno odnijele. Kad joj je počinak bio olovan i bez snova, a budila se još umornija nego što je bila kad je sklopila oči. No, to su bili najbolji trenuci, jer kad je sanjala je oca. Budna ili usnula, gledala je kako ga zlatni plaštevi bacaju na tlo, gledala kako Sir Ilyn stupa naprijed, izvlači led iz korica na svojim leđima, gledala trenutak kada htjela je odvratiti pogled, noge su je izdale i pala je na koljena, no nikako nije mogla okrenuti glavu i svi su ljudi vrištali i urlali, a njezin njoj se princ osmijehnuo se i osjetila se sigurnom, ali samo na otkucaj srca, sve dok nije izustio one riječi, a noge njezina oca, toga se sjećala, njegovih nogu, kako su se trzale kad je Sir Ilyn, kad je mač. Možda ću ja umrijeti, rekla je samoj sebi, no ta joj se pomisao nije činila strašnom. Kad bi se bacila s prozora, mogla bi staviti točku na svoje patnje, a u nadolazećim godinama pjevači bi pisali pjesme o njezinoj tuzi. Tijelo bi joj ležalo na kamenju ispod, slomino i nevino, sramoteći sve one koji su je iznevjerili. Sansa je otišla tako daleko da je prešla spavaću odaju i rastvorila prozorske kapke, ali tada ju je hrabrost napustila, da je potrčala natrag svojoj postelji, jecajući. Sluškinje su pokušale razgovarati s njom kad su joj donosile obroke, ali ona im nije odvraćala. Jednom je veliki meštar Pajseli došao s kutijom tikvica i bočica da je upita nije li bolesna. Opipao joj je čelo, natjerao je da se svuče i doticao po cijelom tijelu dok ju je sluškinja pridržavala. Odlazeći, dao joj je napitak od medene vode i bilja i naredio joj da popije gutljaj svake noći. Popila ga je cijelog u isti mah i otišla spavati. Sanjala je korake na stubama kule, zlokobno struganje kože po kamenu, dok se čovjek polako uspinjao prema njezinoj spavaćoj odaji, korak po korak. Jedino što je mogla bilo je skutriti se uz vrata i osluškivati, drhteći kako dolazi sve bliže i bliže. Bio je to Sir Ilyn Payne, znala je, dolazio je po nju s ledom u ruci, dolazio da joj odrubi glavu. Nije imala kamo uteći, nije se imala kamo sakriti, a znala je da je pred vratima, stoji ondje tiho sa svojim mrtvim očima i duguljastim kozičavim licem. Tad je shvatila da je gola. Čučnula je, pokušavajući se pokriti rukama, dok su se vrata počinjala otvarati, škripeći, a vršak velikog mača provirio. Probudila se mrmljajući. Molim vas, bit ću dobra, molim vas, nemojte. Ali nije bilo nikog tko bi je čuo. Kad su konačno zaista došli po nju, Sansa nije čula korake. Joffrey je bio taj koji je otvorio njezina vrata, ne Sir Ilyn, već dječak koji je bio njezin princ. Bila je u postelji, čvrsto sklupčana, povučenih zastora i nije znala reći je li podne ili ponoć. Prvo što je čula bio je tresak vrata. Tada su se zastori njezine postelje razgrnuli, a ona je podigla ruku spram iznenadnog svjetla i ugledala ih kako stoje iznad nje. Prisustvovat ćeš primanju danas poslijepodne, reče Joffrey. Pobrini se da se okupaš i odjeneš kako dolikuje mojoj zaručnici. Sandor Clegane stajao mu je uz rame u jednostavnom smeđem prsluku i zelenoj kabanici, opečena lica grozomorna na jutarnjem svjetlom. Iza njih su bila dva viteza kraljevske garde u dugim bijelim satenskim plaštevima. Sansa povuče svoj gunj do brade da se pokrije. Ne, procvili, molim vas, ostavite me na miru.
A ako odbijaš ustati i odjenuti se, moj pas će to obaviti za tebe, reče Joffrey. Molim vas, moj prinče, sad sam kralj. Psu, izvuci je iz postelje. Sandor Clegane je zgrabio oko struka i podigne s pernate postelje dok se nemoćno opirala. Gunjoj padne na pod. Imala je ispod samo tanku spavačicu koja joj je prekrivala golotinju. Učini kako ti je rečeno, dijete, reče Clegane. Odjeni se. Gurnuo ju je prema ormaru, gotovo nježnom. Sansa ustukne pred njima. Učinila sam kako je kraljica tražila, napisala sam pisma, napisala ono što mi je rekla. Obećali ste da ćete biti milostivi. Molim vas, pustite me kući, neću počiniti izdaju, bit ću dobra, kunem se, nemam izdajničke krvi, nemam, samo želim ići kući. Sjetivši se pravila ponašanja, ona pogne glavu. Ako vam je po volji, završi slabašnom. Nije mi po volji, reče Joffrey. Majka veli da se ipak moramo ženiti tobom, pa ćeš ostati ovdje, bit ćeš poslušna. Ali ja se ne želim udati za vas, jaukne Sansa. Odrubili ste mom ocu glavu. Bio je izdajica. Nikad nisam obećao da ću ga poštedjeti, samo da ću biti milostivi. Bio sam. Da nije bio tvoj otac, dao bi ga raskomadati ili oderati, ali pružio sam mu čistu smrt. Sansa je zurila u njega, vidjevši ga prvi put. Nosio je podstavljeni grimizni prsluk sa lavljim uzorkom i plašt od zlatnog sukna s visokim ovratnikom koji mu je uokvirivao licem. Pitala se kako ga je ikad mogla držati naočitim. Usne mu bijahu meke i crvene poput crva koji biste našli poslije kiše, a oči mu bijahu tašte i okrutne. Mrzim vas, šapnula je. Lice kralja Joffreya otvrdne. Moja mi je mati rekla kako ne dolikuje kralju udariti vlastitu ženu. Sir Merinem? Vitez se obruši na nju prije nego što je uspjela promisliti, povukavši joj glavu natrag, dok je pokušavala zaštititi svoje lice i udarivši je preko uha nadlanicom u rukavice. Sansa se nije sjećala pada, no sljedeće što je znala bilo je da je ležala na jednom koljenu među rogozom. U glavi joj je odzvanjalo. Sir Meryn Trant stajao je iznad nje s krvlju na zglobovima svoje bijele svilene rukavice. Hoćeš li sada poslušati ili mu moram narediti da te ponovno kaznim? Sansino uho bilo je obamrlo. Dotaknula ga je, a prsti joj se vratiše vlažni i crveni. Ja, kako zapovedate, moj gospodaru? Vaša milosti, ispravi je Joffrey. Očekujem da ćete vidjeti na primanju. Okrene se i ode. Sir Meryn i Sir Aris slijedilo su ga iz odaje, ali Sandor Clegane se zadrži dovoljno dugo da je grubo povuče na noge. Poštedi se boli, djevojko, i daj mu što želim. Što on želi? Molim vas, recite mi. Želi da se smiješiš, slatko mirišeš i budeš njegova ljubljena gospa. Muklo će pas. Želi čuti kako izgovaraš sve one lijepe male riječi kojima te Septa naučila. Želi da ga voliš i da ga se bojiš. Nakon što je otišao, Sansa se ponovno spusti na rogoz, zureći u zid, sve dok se njezine dvije sluškinje nisu stidljivo ušuljale u odaju. Treba mi vruće vode za kupelj, molim, reče im ona, i mio mirisa i malo praška da prikrijem ovu modricu. Desna strana njezina lica bila joj natekla i počinjala ju je boljeti, ali znala je da Joffrey želi da bude lijepa. Vruća voda podsjeti na oštrozimlje i to je ispuni snagom. Nije se okupalo od dana kad ju je otac umro i zaprepastilo ju je koliko je voda postala prljava. Sluškinje su joj isprale krv s lica, istrljale prljavštinu s leđa, oprale joj kosu i češljale sve dok se nije uvila u guste crvenkaste uvojke. Sansa nije razgovarala s njima, osim što im je izdavala zapovjedi. Bile su Lannisterske sluškinje, ne njezine, i nije im vjerovala. Kad je došao čas da se odjene, izabrala je zelenu svilenu haljinu koju je nosila na turniru. Sjetila se kako je udvoran Joff bio prema njoj te večeri na gozbi. Možda će i njega navesti da se sjeti i ophodi se s njom blaže. Popila je čašu surutke i pojela nekoliko slatkih prepečenaca dok je čekala da primiri želudac. Bilo je podne kad se Sir Meryn vratio.
Nosio je svoj bijeli oklop, košulju od ocakljenih ljuski sa zlatnom gravurom, visoku kacigu sa zlatnom krijestom nalik na sunčeve zrake, štitnike za koljena, ovratnik, rukavice i čizme od ulaštene kovine, težak vuneni plašt prikopčan zlatnim lavom. Vizir mu je bio odstranjen s kacige kako bi se što bolje vidjelo njegovo strogo lice. Ovješene vrećice ispod očiju, široka mrzovoljna usta, kosa boje hrđe prošarana sjedinama. Moja gospo, reče klanjajući se, kao da nije do krvi udario prije samo 3 sata. Njegova milost naredila mi je da vas otpratim u prijestolnu dvoranu. Je li vam naredio da me udarite ako odbijem poći? Odbijate li poći, moja gospo? Pogled koji joj je uputio bio je bezizražajan. Nije niti bacio oko na modricu koju joj je ostavio. Ne mrzi me, shvati Sansa, niti me voli. Nije osjećao ništa prema njoj. Za njega je bila tek stvar. Ne, ona će ustajući. Htjela je planuti, povrijediti ga kao što je on povrijedio nju, upozoriti ga da će ga, kad postane kraljicom, prognati bude li ikad se usudio ponovno je udariti. Ali sjetila se što joj je rekao pas, pa je jedino što je rekla bilo: učinit ću kako god njegova milost zapovjeda. Kao i ja, odvratio on. Da, ali vi niste pravi vitez, Sir Marinem. Sandor Clegane bi se nasmijao na to, znala je Sansa. Drugi bi je čovjek možda prokleo, upozorio da šuti, čak molio za oprost. Sir Meryn Trant nije učinio ništa od toga. Sir Meryn Trant jednostavno nije mario. Na balkonu nije bilo nikoga osim Sanse. Stajala je pognute glave, boreći se da zadrži suze, dok je dolje Joffrey sjedio na svome prijestolju i dijelio ono što mu se sviđalo nazivati pravdom. Činilo se da mu je 9 slučajeva od 10 dosadno. Njihovo rješavanje prepuštao je svom vijeću, vrpoljeći se nemirno dok su knez Baelish, veliki mešter Pycelle ili kraljica Cersei odlučivali o stvarima. Međutim, kad bi sam odabrao izvršiti presudu, čak ga ni njegova kraljica majka ne bi uspjela pokolebati. Neki je lopov bio doveden pred njega, a on mu je dao da mu Sir Ilyn odreže ruku upravo na samom dvoru. 2 viteza došla su mu s raspravom oko neke zemlje, a on je odredio da se sutradan izbore za nju u dvoboju. Do smrti, dodao je. Neka je žena pala na koljena da moli za glavu čovjeka smaknuta zbog izdaje. Ljubila ga je, rekla je, i željela ga vidjeti dolično pokopana. Ako si ljubila izdajnika, i ti si sigurno izdajnica, rekao je Joffrey. 2 zlatna plašta odvukla su je u tamnicu. Žaboliki knez Slynt sjedio je na kraju vijećničkog stola u crnome baršunastom prsluku i sjajnom plaštu od zlatnoga sukna, kimajući s odobravanjem svaki put kada bi kralj donio presudu. Sansa je čvrsto zurila u njegovo nakazno lice, prisjećajući se kako je bacio njezina oca na tlo da mu Sir Ilyn odrubi glavom, želeći da mu može nauditi, želeći da neki junak njega baci na zemlju i odrubi mu glavu. Ali glas u njoj šapne: nema više junaka, a ona se sjeti onog što joj je rekao knez Petyr ovdje u ovoj dvorani. Život nije pjesma, draga, rekao joj je. Možda ćeš to naučiti jednog dana, na svoju žalost. U životu čudovišta pobjeđuju, rekla je samoj sebi, a tada je čula glas psa, hladan i mukao poput kovine po kamenu. Poštedi se boli, djevojko, i daj mu što želim. Posljednji slučaj bio je punašan krčmarski pjevač, optužen za skladanje pjesme koja se podsmjehivala pokojnom kralju Robertu. Joff je zapovjedio da donesu njegovu drvenu harfu i naredio mu da izvedu pjesmu za dvor. Pjevač je zaplakao i prisegnuo kako nikad više neće zapjevati tu pjesmu, no kralj je bio uporan. Bila je to vrsta vesele pjesmice, sve o Robertovoj borbi sa svinjom. Svinja je bila vepar koji ga je ubio, znala je Sansa, ali u pojedinim stihovima gotovo je zvučalo kao da je pjevao kraljici. Kad je pjesma završila, Joffrey objavi kako odlučio biti milostiv. Pjevač će moći zadržati ili svoje prste ili svoj jezik. Imao je dan vremena da se odluči. Janos Slynt kimne.
To je bio posljednji posao poslje podneva, opazila je Sansa s olakšanjem, ali njezina kušnja još nije bila gotova. Kad je glasnik objavio završetak primanja, pobjegla je s balkona, samo da bi pronašla Joffrija kako je čeka na dnu zavojita stubišta. Pas bijaše s njim, a Sir Meryn također. Mladi kralj prouči je kritički od glave do pete. Izgledaš mnogo bolje nego prije. Hvala vam, vaša milosti, reče Sansa. Prazne riječi, no natjerala su ga da kimne i osmijehne se. Pođi sa mnom, zapovjedi Joffrey, ponudivši joj svoju ruku. Nije imala izbora nego je primiti. Dodir njegove ruke nekoć bi uzbudio, sada joj se od njega ježila koža. Uskoro će mi biti imendan, reče Joffrey dok su neopaženo izlazili kroz stražnji dio prijestolne dvorane. Biće velike gozbe i darova. Što ćeš mi darovati? Ja nisam o tome razmišljala, moj gospodaru. Vaša milosti, on će oštrom. Zaista si glupa djevojčica, zar ne? Moja majka veli da jesi. Zbilja? Nakon svega što se dogodilo, njegove su riječi trebale izgubiti moć da je povrijedi, no nekako nisu. Kraljica je uvijek bila tako dobra prema njoj. O da, zabrinuta je zbog naše djece, hoće li biti glupa kao ti, ali rekao sam joj da se ne uznemiruje. Kralj pokaže rukom, a Sir Meryn im otvori vrata. Hvala vam, vaša milosti, promrmlja ona. Pas je u pravu, pomisli, ja sam tek mala papiga koja ponavlja riječi kojima su me naučili. Sunce je zašlo iza zapadnog zida, kamenje crvene utvrde žarilo se tamno poput krvi. Napravit ću ti dijete čim budeš sposobna, reče Joffrey dok ju je pratio preko dvorišta za vježbu. Bude li prvo glupo, odrubit ću ti glavu i pronaći se pametnu ženu. Kad misliš da ćeš biti sposobna imati djecu? Sansa ga nije mogla pogledati, toliko ju je postiđivao. Septa Mordane veli kako se većina plemenitih djevojaka rascvate u 12. ili 13. godine. Joffrey kimne. Ovuda. Poveo ju je u stražarnicu, do dna stuba koje su vodile na krunište. Sansa grčevito odskoči od njega trhteći. Odjednom je znala kamo idu. Ne, reče, glasom poput prestravena šapata. Molim vas, ne tjerajte me, preklinjem vas. Joffrey stisne usne. Želim ti pokazati što se događa izdajicama. Sansa divlje da trese glavom. Neću. Mogu natjerati Sir Meryna da te odvuče gore, reče on. To ti se neće svidjeti. Radije učini kako ti kažem. Joffrey posegne za njom, a Sansa ustukne pred njim, sudarivši se s psom. Učini to, djevojkom, reče joj Sandor Clegane, gurajući je natrag prema kralju. Usta su mu se trzala na opečenoj strani lica, a Sansa je gotovo mogla čuti ostatak toga. Odvući će te gore unatoč svemu, pa mu radije daj što želim. Prisilila se primiti ruku kralja Joffreya. Uspon bijaše poput nečeg iz noćne more. Svaki korak bio je borba, kao da je izvlačila noge iz dogležnja duboka blata, a bilo je više stuba nego što bi mogla povjerovati. Tisuće i tisuće stuba i užas što ju je čekao na kruništu. S visokog kruništa stražarnice na dverima cijeli se svijet prostirao pod njima. Sansa je mogla vidjeti veliku septu Baelora na Viseninu brijegu, gdje je njezin otac izdahnuo. Na drugome kraju ulice sestara stajale su od ognja pocrnjele ruševine Zmajevske jame. Prema zapadu nabreklo crveno sunce bilo je napola skriveno za dverima bogova. Slano more bilo joj je za leđima, a na jugu ribarnica, dokovi, uzburkana struja bujice crnovode, a na sjeveru. Okrenula se u tom smjeru i vidjela samo grad, ulice, prolaze, brežuljke, doline još ulica, još prolaza i kamenje dalekih zidina. No znala je da su za njima bili otvoreni krajevi, gospodarstva, polja i šume, a iza njih još dalje i dalje i dalje na sjeveru bilo je oštrozimlje. U što gledaš? Upita Joffrey. Ovo sam htio da vidiš upravo ovdje. Široka kamena ograda štitila je vanjski rub bedema, sežući sve do Sansine brade, s bastionima usječenim svaku petu stopu za strijelcem. Glave bijahu podignute između bastiona, duž vrha zida, nataknute na željezne šiljke, tako da su gledale na grad.
Sansa ih je opazila netom što je stupila na šetnicu, ali rijeka, žive ulice i sunce na zalasku bijahu mnogo ljepši. Može me natjerati da gledam glave, rekla je samoj sebi, ali me ne može natjerati da ih vidim. Ova je tvog oca, reče on, ova ovdje. Psu, okreni da ga može vidjeti. Sandor Clegane primi glavu za vlas i okrene je. Otkinuta glava bila je umočena u smolu da se dulje sačuva. Sansa je promoti mirno, uopće je ne vidjevši. Nije zapravo nalikovala na kneza Eddarda, pomislila je. Nije se čak ni doimala stvarnom. Koliko dugo moram gledati? Joffrey se doimao razočaranim. Želiš li vidjeti ostale? Bilo ih je mnogo. Ako je po volji vašoj milosti. Joffrey je poveden iz šetnicu pokraj tuceta drugih glava i dvaju praznih šiljaka. Čuvam ih za svog strica Stanisa i strica Renlija, objasnim. Ostale glave bile su mrtve i postavljene dulje od očeve. Unatoč smoli, većina je postala gotovo neprepoznatljiva. Kralj pokaže jednu i reče, to je tvoja septa, ali Sansa čak nije mogla prepoznati da se radilo o ženi. Vilica je istrunula s lica, a ptice su pojele jedno uho i većinu obraza. Sansa se pitala što se dogodilo Septi Mordane, iako je predmnijevala kako je znala cijelo vrijeme. Zašto ste ubili nju? Upita. Bila je bogovima zakleta. Bila je izdajica. Joffrey je izgledao nadureno. Nekako ga je uspjela uznemiriti. Nisi rekla što mi kaniš darovati za moj imendan. Možda bih ja tebi trebao nešto dati. Bi li to voljela? Ako vam je po volji, gospodaru, reče Sansa. Kad se nasmiješio, znala je da joj se ruga. I tvoj brat je izdajnik, znaš? Okrenuo je glavu Septe Mordane na drugu stranu. Sjećam se tvog brata iz Oštrozemlja. Moj pas ga je nazvao knezom od drvenog mača. Nisi li, psu? Jesam li, odvrati pas. Ne sjećam se. Joffrey nestrpljivo slegne ramenima. Tvoj je brat porazio mog ujaka Jaimea. Moja majka veli da se radilo o izdaji i prevari. Plakala je kad je čula. Sve su žene slabe, čak i ona, iako se pretvara da nije. Veli kako moramo ostati u kraljevu grudobranu u slučaju da moji stričevi napadnu, ali ja ne marim. Nakon gozbe za moj imendan podeći ću vojsku i sam ubiti tvog brata. To ću ti pokloniti, kneginjice Sanso, glavu tvoga brata. Neka ju je mahnitost zahvatila u tom času i ona začu sebe kako govori. Možda će moj brat meni pokloniti vašu glavu. Joffrey se naroguši. Ne smiješ mi se nikad tako rugati. Prava se žena ne ruga svom gospodaru. Sir Merine, naučite je. Ovaj put vitez ju je ščepao ispod vilice i držao je glavu mirno dok ju je udarao. Udario je 2 put, s lijeva na desno i jače, s desna na lijevo. Usna joj se raspuknula i krv je potekla niz bradu, kako bi se pomiješala sa solju njezinih suza. Ne smiješ plakati cijelo vrijeme, reče joj Joffrey. Ljepša si kad se smiješiš i smiješ. Sansa se prisili na osmijeh, bojeći se da će on narediti Sir Merinu da je ponovno udari ako to ne učini, ali nije valjalo. Kralj još uvijek tresao glavom. Obriši krv, sva si prljava. Vanjska ograda sezala joj do brade, ali duž unutarnje gruba šetnice nije bilo ničeg osim dugačkog pada u dvorište zamka 70-80 stopa niže. Bilo ga je potrebno samo pogurnuti, rekla je samoj sebi. Staje ondje, točno ondje, smijuljeći joj se onim tustim crvolikim usnama. Mogla bi to učiniti, rekla je samoj sebi. Mogla bi. Učini to sada. Ne bi čak bilo važno kako bi pošla dolje s njim. Ne bi uopće bilo važno. Ovamo, djevojko. Sandor Clegane klekne pokraj nje, između nje i Joffreya. S nježnošću iznenađujućom za tako krupnog čovjeka obrisao je krv koja je navirala iz njezine raspuknute usne. Trenutak je prošao. Sansa spusti oči. Hvala vam, reče kad je završio. Bila je dobra djevojčica i uvijek je pazila na lijepo ponašanje.